Dobar dan, dragi gledatelji, dobro nam došli u otvoreni studio Mreže TV. Naš današnji gost je profesor geografije Antonio Morić-Palić. Profesor, dobran dan. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Gdje vi sve radite, recite nam? Pa evo, kao nastavnik geografije trenutno radim na tri škole. Znači, jedna škola je u Splitu, osnovna škola Plokite, radim u osnovnoj školi Marina i na otoku Hvaru, u srednjoj školi Hvaru. To sa Hvarom je vrlo zanimljivo jer sam eto čula da ima puno aktivnosti koje ste tamo sproveli, koje radite, koje su probudile vaš profesionalni interes. Zbog čega se bavite otocima? Pa evo, što se tiče hrvatskih, odnosno dalmatinskih otoka, sama ta ljubav prema dalmatinskim otocima seže nekih 20 godina unatrag. Kao dijete, roditelji su me vodili na otok Hvar, svake godine smo bili u mjestu Jelsa. Međutim, moj tata je dosta bio istraživački nekako usmjeren na ostatak otoka i često bi mi sjeli na motor, vozili bi se po otoku, čak oni nekim najzabačenijim dijelima otoka koji nisu turistima toliko najprepoznatljiviji. Bravo za tatu. I tata je bio jako uporan u tim svojim nastanjima da se mi malo vozamo, da mi istražujemo otok i to je u meni pobudilo jednu znatiželju, jednu ljubav prema otoku. Ta primarna ljubav prema otoku kasnije se manifestirala i kroz moju drugu ljubav, a to je geografija, jer sam već kao nekako učenik osnovne škole, a kasnije i srednje, znao što želim upisati i čim se želim baviti cijeli život. Nastavno na to upisao sam studij geografije u Zagrebu na PMF-u i na svojoj petoj godini sam se zapravo opredijelio za izradu diplomskog rada upravo vezan za tematiku otoka Hvara. Kroz samu jednu analitiku zapravo sam htio istražiti što se to na otoku događalo u posljednjih 50 godina, tako da je taj naslov moga istraživanja zapravo glasio promjene otoka Hvara u posljednjih 40 godina uporabom tih modernih digitalnih tehnologija. I analizom samih prostornih zapravo sadržaja može se uočiti na otocima da se događaju znatne promjene kako na poljoprivrednom, tako i na turističkom zapravo području. Kakve? Što je pisalo u tom vašem radu? Ovo je zanimljivo. Pa, što se tiče samih sastavnica rada, znači one su se nekako odnosile na analizu kategorija korištenja zemljišta na otocima. Jedan jako koristan projekt je napravio Institut za jadranske kulture, melioracije, koji se nalazi u Splitu. Uh-huh. Oni su zapravo tada već kartirali stanje na hrvatskim otocima, između toga i na otoku Hvaru. I na otoku Hvaru su kartirali su zapravo te neke područje kategorija zemljišta, poljoprivredne kulture, prije svega one temeljne tradicionalne otočke hvarske kulture, vinovu lozu, maslinu, lavandu. Osim toga, tu su još bile i kategorije vegetacijskog pokrova, šuma alepskog bora, šuma crnog bora i kategorije izgrađenosti, to jest gradskih područja. Sama ta karta je bila jako korisna, iako je bila u crno-bijeloj boji. Nakon dva mjeseca rada ona je stavljena u program za obradu digitalnih karata i imali smo zapravo stanje koje je na otoku Hvaru bilo prije 40 godina. Analizom dostupnih podataka sa geoportala, sa nekih satelitskih snimki i uživo terenskim kartiranjem, ustanovljeno je da je na otoku Hvaru u tih 40 godina došlo do značajnih promjena. Došlo je do promjena prije svega na području poljoprivrednih površina koje su se na otoku smanjile za 1/3. Znači, nekadašnje poljoprivredne površine otoka Hvara su se jako smanjile, a došlo je do zapravo ekstenzifikacije, pojave širenja makije i ovog divljeg bilja zapravo. Šuma na otoku Hvaru negdje se širi, negdje nestaje, no nestaje ona najvrijednija šuma, a to je šuma dalmatinskog crnog bora. Zašto? Pa zato što je to dalmatinski crni bor je zapravo na otoku Hvaru, na otoku Braču, Pelješcu i na Biokovu autohtona vrsta. Znači, puno prije alepskog bora je na otocima taj bor bio. I dolaskom alepskog bora na prostor Dalmacije zapravo došlo je do potiskivanja te vrste u više dijelove otoka. One su nekako opstale na najvišim dijelima otoka, na Braču oko područja Vidove gore, na otoku Hvaru negdje više od 400 metara, a nisu se uspjeli nekako prilagoditi staništu kao što je to uspio alepski bor. Međutim, sama vrijednost tog crnog bora se ogleda u njegovom erozijskom djelovanju, odnosno sprječavanju erozije zemljišta. To je možda najzahvalnija vrsta za sprječavanje erozija na krškom području. Prije nekih 40 godina na otoku Hvaru, koji ima nekih 300 km kvadratnih, mi smo imali nekih 300 hektara crnog bora. Znači, kada gledamo hektre crnog bora i površinu čitavog otoka, danas ih je ostalo samo 100 hektara. To je sam vrh otoka Hvara koji je zapravo ograničen na taj pojas između Velog Grablja i
pitava na istoku i zapravo nužna je jedna revitalizacija tog bora. Mi smo već kroz suradnju s nekim otočnim udrugama prije 2 godine izvršili čak i jednu akciju pošumljavanja, tako da je 1 hektar zemljišta otoka pošumljen upravo sa Dalmatinskim crnim borom. Vi ste dosta angažirani s raznim udrugama koje pokušavaju oživjeti otoke. Evo recimo Maja Jurišić koja je poznata kao Pokret otoka. Kako je vaše mišljenje s obzirom da evo djelomično živite i radite na Hvaru? Dobro, što se tiče samog angažmana ljudi na otocima, najbolji način, najbliži način približi se prostoru i prirodi je upravo angažman kroz udruge. Pokret otoka je jedna jako hvale vrijedna inicijativa koja je okupila gotovo sve otočne udruge koje se bave zaštitom prirodne kulturne baštine, očuvanjem otočnog prostora na hrvatskim otocima. Te zapravo, evo, ja zaista ne mogu opisati niti jednu količinu tolike energije, tolikog zajedništva koji se stvorio kroz Pokret otoka. Ljubav ljudi koji potječu sa različitih dijelova hrvatskih otoka, znači sa Kvarnera, sa sjeverno-dalmatinskih otoka, Hvara, Dubrovačkih otoka, jako je zajedničko objedinila ljude i te su ustanovili te neke zajedničke probleme koje njih muče. Suradnja sa Pokretom otoka je jako kvalitetna. Ekipa koja tamo djeluje svakim danom se trudi maksimalno, znači, popularizirati i istaknuti one otočne probleme koji muče građane. U redu. Što muči otočane? Što muči otočane? Otočane muči dosta stvari, iako iz perspektive nas građana koji živimo na kopnu to ne izgleda tako. Kada gledamo samu sliku hrvatskih i dalmatinskih otoka, tada možemo vidjeti neke pozitivne, neke negativne strane. Prije svega, ono što muči otočane je nedostatak sadržaja na otocima. Prije svega misli se na kulturne sadržaje, sadržaje vezane u zabavne manifestacije, ali i prometna povezanost. Danas, iako se... Na po otocima ili sa kopnom? I na otocima i međusobna prometna povezanost, a tako i povezano sa kopnom. Danas u odnosu na prije 20-30 godina broj brodskih katamaranskih linija se znatno povećao prema hrvatskim otocima. Te zapravo imamo, ako gledamo recimo neke najbliže otoke poput Hvara i Brača, imamo jako puno linija, dnevno po 20-ak linija. Međutim, ako živite na otoku Lastovu, tada imate zapravo ujutro katamaran u 4.30 i isti taj trajekt u 4.30. Slično je s otokom Visom i sa nekim pučinskim otocima poput Žirja, poput Unija i Suska, Silbe, Oliba. To su ti dijelovi hrvatskih otoka o kojima se malo priča. Pričamo uglavnom o otocima koji su blizu i koji su razvijeni. Tako da što se tiče te prometne povezanosti sa kopnom, ona uvijek može biti bolja, naravno. Međutim, stavlja se sad tu pitanje ekonomske isplativosti. Koliko je zapravo rentabilno zimi imati liniju prema pučinskim otocima i ljeti. Znači, to je jedna stvar u kojoj se treba zapravo malo porazmisliti. Da li je ekonomska isplativost tih linija važnija ili ostanak ljudi na otocima? Bi li vi ostali živjeti na otoku kad bi recimo imali priliku? Definitivno bi. A zašto? Pa zato što na otoku, kao području koje je u danas u 21. stoljeću u odnosu na gradski prostor, odnosno na tu svu vrevu i ubrzan život koji vlada u gradovima, to je jedno jedinstveno područje za život. Područje koje možda, evo ja ću suditi reći, na nacionalnom, europskom, pa čak i na svjetskom nivou je jedan raritet, jedna prirodna očuvana vrijednost koju mi moramo baštiniti. Znači, sa naših 1246 otoka koji su u našem Jadranskom moru popisani, govorimo naravno o otocima, otočićima, hridima, svim tim kategorijama zapravo otoka, to je jedan visoko vrijedni prostor gdje vladaju tako iznimne klimatske čimbenici, klimatski uvjeti i sama kvaliteta života na otoku, sama ta smirenost, povezanost s prirodom je neusporediva s bilo kojim gradom u Hrvatskoj. Točno. No, ne bi li se ona narušila kad bi evo, riješili sve probleme koje smo malo prije naveli kao što su sadržaj i povezano. Što ako nam postanu otoci bliži nego što su sada, svi mi lijepo preselimo tamo, to će se uništiti, ta njihova izoliranost. Dobro. U tom pogledu ima i određeni zapravo nekih pozitivnih i negativnih učinaka koje bi to moglo proizvesti. To možemo vidjeti možda po nekim hrvatskim otocima koji su povezani mostom sa susjednim kopnom. Znači, eto, otok Vir je možda najbolji primjer kako se može dogoditi zapravo pretjerana izgrađenost prostora i zapravo uništiti taj neki izvorni izgled otoka. Osobno smatram da što se tiče samog naseljavanja otoka i povećanja broja stanovništva na otocima, da ono neće dosegnuti tu kritičnu razinu da će se dogoditi prenapučenost hrvatskih otoka. Mi zapravo danas prema popisu stanovništva koji je bio prije nekih 7 godina imamo porast u odnosu na razdoblje
iz 2001. godine, međutim, ja bih se usudio reći da je to jedan umjetan porast, jer stanovništvo na otocima, kada gledamo zimsku situaciju, ljetnu situaciju, gotovo se pa prepolovi u odnosu na onaj period koji je zimski. Znači, evo, jedna poznata uzrečica možda sa otoka Visa, kaže se u Komiži, jedan moj jako dobar prijatelj, isto profesor geografije iz Komiže, da Komiža, znači zimi, ima 100 eura ljudi. Iako prema popisu ima negdje oko 1600 stanovnika. Mislim osobno da neće doći do prenapučenosti dalmatinskih otoka, ali zapravo mi bismo trebali možda poticati mlade ljude iz ostalih dijelova Republike Hrvatske da dođu na hrvatske otoke, da tamo vide što hrvatski otoci njima nude, te da upravo ta inovacija tih ljudi koji dolaze s kopna danas sutra utječe na oživljavanje samog prostora. Profesore, što je Centar za održivi razvoj GIS tehnologije? Evo, prvo, što su GIS tehnologije? Dobro. Sam pojam GIS-a odnosi se zapravo na sintagmu geografskih informacijskih sustava. Geografski informacijski sustav ili geoinformatika je jedan zapravo pojam digitalne kartografije. Mi danas kada govorimo o kartama, nekako uvijek zamišljamo mehaničku kartu koju držimo u ruci i na njoj nešto označavamo. Ili na kompjutoru. Međutim, danas sve više zapravo ti moderni kartografi se koriste digitalnim kartama koje se nalaze na zaslonu računala, na pametnim mobitelima, i mi zapravo te digitalne karte svakodnevno koristimo, možda toga nismo ni svjesni. Najbolji primjer je Google Maps aplikacija. Bilo gdje da idemo, treba nam zapravo prostorni podatak koji će nas usmjeriti kako doći do određene točke. Osobno, kao nastavnik geografije na studiju PMF-a u Zagrebu sam završio istraživački studij geoinformatike, znači upravo tog novog smjera istraživačkog koji se tiče uporabe digitalnih tehnologija u kartiranju prostornih sadržaja. Bilo koji sadržaj u prostoru ima svoju prostornu komponentu i nužno je da ga zapravo kroz tu digitalnu kartografiju da ga kartiramo, da od njega dobivamo neke nove informacije i da vidimo što se konkretno u prostoru događa. Centar za održivi razvoj GIS tehnologijama je jedna udruga koja zapravo ima splitsko-zagrebačku adresu. Zajedno sa dvoje kolega sa PMF-a u Zagrebu mi smo osnovali prije 2 godine jednu udrugu kojoj je cilj bio zapravo popularizirati te nove suvremene digitalne tehnologije prije svega mladima, a onda i svima onima za koje mislimo da bi im ta tehnologija mogla olakšati njihovo poslovanje. U tom nekom pogledu krenuli smo zapravo sa kontaktom prema školama. Jedna od škola koja je tu nekako pokazala najveći interes i koja je prva prepoznala možda sve te suvremene potrebe obrazovanja u 21. stoljeću je Srednja škola Hvar. Na otoku Hvaru prije 2 godine zapravo je proveden jedan projekt kroz Europski socijalni fond koji je nosio naziv Hvar and D. Research and Development, a ideja tog projekta je bilo da se zapravo pomoću tih GIS tehnologija kartiraju svi prostorni sadržaj na otoku, da vidimo što smo imali kroz povijest, što danas imamo, te kako te prostorne podatke možemo preklapati i nekako možda dobivati neke modele za buduće upravljanje otočnim razvojem. Kroz sve to mi smo zapravo u Srednju školu Hvar napisali smo 3 nova kurikuluma, 3 nova nastavna predmeta, jedan od njih je geoinformatika u geografiji. Učenici na tom predmetu zapravo imaju nastavu koja je potpuno drugačija od redovne nastave u redovnom gimnazijskom programu. Pa prije svega učenici zapravo već u tom ranom razvoju, njihovom 15-16 godina, njima se stavlja do znanja da su oni ti koji će određivati budućnost razvoja otoka. Osvještava ih se zapravo na ono što otok ima, kako upravljati s tim otočnim resursima. Pomoću te digitalne kartografije njima se daje jedan moćan alat u ruke da bi oni mogli zapravo kartirati poljoprivredne površine na otoku, odlagališta otpada na otoku, infrastrukturu vezano uz vodovod, kanalizaciju, svu moguću komunalnu infrastrukturu, te se njima zapravo daje jedan poticaj da oni već tako mladi promišljaju o razvoju otoka, da usmjere svoj razvojni put u ono područje gdje smatraju da mogu najviše doprinijeti otoku, da odu jednog dana s otoka na faks, ali da se vrate na svoj otok i da ta svoja znanja integriraju u zajednicu. Što se tiče samog predmeta, dijelom se održava u učionici, prije svega u računalnoj učionici, jer oni rade sa tim programima, rade zapravo karte. Međutim, jako važan dio istraživanja je terenski rad, te tu imamo jako dobru suradnju sa lokalnim institucijama. Prije svega sa gradom Hvarom, turističkom zajednicom grada Hvara, Lagomš, koji, evo, učenici su nam prije par mjeseci kartirali su 3 pješačke staze na otoku Hvaru koristeći tu digitalnu kartografiju, te su stavili to na internet, na jednu web stranicu koja se zove Wikiloc, tako da turisti koji dođu
možda ne znaju za neke dijelove otoka koji su skriveni i koji imaju lijepe pješačke staze, koristeći tu tehnologiju, oni na svoje mobitele mogu skinuti te rute i mogu vidjeti koji su to neki prirodni resursi, neke znamenitosti. Gorska služba spašavanja će te sigurno pomoći. Definitivno. To je, vratimo se na ovo prije nego što sam vas ja opitala kako to izgleda drugačije sad. Govorili ste o nekim projektima, spajanje u projekti financije sa školom. Voljela bih da to malo objasnite još. Dobro. Evo što dobili ste neke novce, to me Što se tiče europskih projekata na otocima, zapravo čitava priča sa europskim projektima temelji se zapravo na promišljanju o nekom održivom upravljanju prostorom. Otočne udruge su možda tu nekako najprije upoznate sa mogućnostima iskorištavanja europskih sredstava i fondova, međutim postoje određeni fondovi, prije svega Europski socijalni fond, gdje se određena sredstva zapravo predviđaju za unapređenje poslovanja škola. Što se tiče nekih međunarodnih i europskih programa, prije svega evo tu možemo istaknuti Erasmus Plus program, gdje je to jedan program zapravo mobilnosti učenika i nastavnog osoblja, te tu je srednja škola Hvar jako napredovala što se tiče Erasmus Plusa. Oni su trenutno imaju, mislim, čak 4 Erasmus Plus projekta u provedbi. Jedan od njih je taj Sustainability as a Resource, znači gdje se upravo ta održivi razvoj otoka se stavlja u fokus i kroz te nove digitalne tehnologije se učenicima daje mogućnost da prezentiraju svoj otok. Mi smo prije neka 3 mjeseca bili smo u Rimu gdje smo imali jedan susret sa učenicima iz osnovnih škola, iz Latvije, iz Grčke, iz Španjolske i Italije, te zapravo ti učenici će doći na otok Hvar u 9. mjesec i oni će nam tamo zapravo predočiti što su oni kroz projekt napravili i mi ćemo njima predočiti koji su to prostorni resursi koje otok Hvar ima i kako bi u buduće mogli s njima upravljati. Još nismo spomenuli visoki iznos koji su dobili, škola je dobila, za što recite? Ne? Pa ukupna vrijednost projekta HRND je bila negdje oko blizu 900.000 kuna. Nekako kada govorimo o europskim programima i projektima, često se ti iznosi nekako s njima se govori kao o nekim velikim sredstvima, međutim svaka kuna, svaki euro koji dolazi iz Europske unije je jasno utrošen na ili obrazovanje nastavnika, ili nabavu nastavne opreme, ili izradu novih nastavnih materijala. Škola je najviše profitirala tako što je dobila 3 nova kurikuluma, 3 nova nastavna predmeta. Jedan od njih je geoinformatika u geografiji, koju smo već spomenuli. Drugi je botanika ljekovitog i aromatičnog bilja. Otok Hvar bi doživio puno veću demografski kolaps da nije bilo lavande i ostalih ljekovitih biljaka koje su možda spriječile tu daljnu depopulaciju i iseljavanje prema Americi. I treći nastavni predmet je solarna astronomija, obzirom da se poviše otoka Hvara nalazi i zvjezdarnica koja je konuplja Geodetski fakultet iz Zagreba, tako da su određena sredstva uložena za izradu tih kurikuluma. Naši su nastavnici išli na jedno studijsko putovanje u Poljsku, u Varšavu, gdje su zapravo tamo vidjeli kako se GIS implementira i koristi u školama. Škola je dobila i nova računala, dobila je pametne ploče, računala učionica opremljena, dobili smo i GPS, tako da sva ta sredstva koja su bila u projektu su uložena za infrastrukturu, za obrazovanje nastavnika i za materijalne pretpostavke razvoja novih kurikuluma. Izvanredno. Profesore, kada radite sa svojim učenicima, to su srednjoškolci, kakvu poruku im odašiljete? Da li ostati na otoku, da li otići pa se vratiti ili jednostavno pobjeći i ne vraćati se? Pa prilikom rada sa učenicima prije svega je važno naglasiti da nikakav namet vlastitog stava moj prema njima nije tu uspostavljen. Znači, oni su ti koji su kreatori budućeg razvoja otoka i ono što njima mogu dati je tehnološko znanje i način upravljanja korištenja tih digitalnih tehnologija. Ono što ja od svojih učenika nekako najviše zahtijevam je to kritičko promišljanje o prostoru. Znači da oni o tom svom prostoru gdje žive, gdje obitavaju, da imaju jednu sliku koja je kritički utemeljena i da na temelju toga mogu donositi odluke o svom budućem razvojnom putu. Znači, danas kada govorimo o demografiji na hrvatskim otocima, iako podaci, statistički podaci ukazuju na porast stanovništva, evo, možda najbolji primjer je otok Šolta gdje prema zadnjem popisu stanovništva smo imali 1700 stanovnika, a prije nekih 10 godina 1450. Prosječan promatrač bi možda ustanovio da je došlo do prirodnog prirasta za nekih 250 stanovnika, međutim ti podaci su zapravo podaci koji se temelje na doseljavanju na otok, na vikendašnom stanovništvu koje
dolazi na otok, te ti podaci kada dođemo zimi u stvaran prostor nekako ne odaju onu sliku podatka koji je tu prezentiran. Što se tiče učenika koji na hrvatskim otocima žive, s kojima ja radim, moja želja je da oni ustanove nakon svog školovanja na otoku što žele biti u životu, što žele dati tom otoku i kako sutra vide svoju budućnost u Hrvatskoj. Da li je vide na hrvatskom otoku u sektoru turizma koji je danas najzastupljeniji, najdominantniji. Moja želja je da taj turizam koji se nama, ja ću se usuditi kazati, događa, jer turizam zapravo postoji ta njegova grana koja je održiva, koja je planirana i postoji turizam zapravo koji je masivan, koji je nekako nastao uslijed svih tih okolnosti. Mi smo prošle godine imali na Jadranu situaciju da je u nekoliko mediteranskih zemalja su bili neki nepovoljni uvjeti, prije svega možemo govoriti o Turskoj, Egiptu, o nekim drugim državama i zapravo dolazi do svetog jačanja i razvoja turizma. Učenici koji rade s tim novim tehnologijama, koji su u tim novim obrazovnim programima, trebaju shvatiti da otok nema samo Hvar, Stari grad, jer su znači te gradske resurse koji su temeljni razvoj za pokretanje turizma. Moja želja je da se na hrvatskim otocima, prije svega Hvaru, pokrene, aktivira taj ruralni turizam. Da ono što mi imamo u unutrašnjosti otoka, da to aktiviramo. Znači, otok Hvar, kada gledamo demografski njegovu sliku, sa svojih 27 naselja bilježi demografski pad. Tek nekoliko naselja, poput Hvara, Starog grada i Jelse, bilježi demografski porast, dok na istoku otoka Hvara, od Jelse prema Sućuru, imamo zapravo otok na otoku. Mi imamo naselja na otoku koja su bez stanovnika. Znači, od tih 27 naselja, znači, imamo dva naselja koja su u potpunosti bez stanovnika, to su Malo Grablje i to su Humac. Trenutnim demografskim trendovima dolazi zapravo do povećanja stanovništva na zapadnom dijelu otoka Hvara, a istok otoka Hvara polako nestaje. Mi ćemo i na nekim drugim hrvatskim otocima zapravo u doglednoj budućnosti, ako se ti trendovi litoralizacije nastave, dobiti dijelove otoka koji su u potpunosti bez stanovništva. Moja poruka mladim ljudima je, koji su rodom, koji su zapravo porijeklom iz tih manjih dijelova otoka, da oni svojim angažmanom, trudom i radom i budućim zapravo razvojnim putem jednog dana ožive te ruralne dijelove otoka Hvara. Jer turizam koji postoji u velikim centrima i gradovima nije neki možda najljepši vid turizma koji mi na otocima želimo. Znači, postoji taj održivi turizam, postoji ruralni turizam. Mi imamo toliko prirodne kulturne baštine na otocima koja je zanemarena, koja stoji, toliko objekata koji od starih škola, starih zadružnih domova, starih destilerija koji tu stoji i kojima niko zapravo ne poklanja pažnju. Sve se to može aktivirati, ali su ti mladi ljudi koji će sutra te sve prostorne resurse aktivirati. Ta digitalna kartografija, ta GIS je samo jedan alat kojim ja želim njih potaknuti da promišljaju kako taj prostorni zapravo sadržaj aktivirati. To je ono što ja od svojih učenika najviše želim. Profesore, puno vam hvala na gostovanju. Hvala i vama i vašim slušateljima. Ja sam puno naučila, a vjerujem i naši gledatelji. Hvala. Dragi gledatelji, bio ovo Otvoreni studio Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili ili bi nas željeli ponovno pogledati, možete to napraviti na našoj internetskoj adresi www.mreža.tv, Facebooku, Twitteru ili nam pisati na e-mail naše redakcije. Ostanite dalje uz program Mreže TV.